Sila će ovih dana biti naklonjena brojnim posjetiteljima Osječke gradske knjižnice, Olujni jurišnici, Jedi vitezovi, Darth Vader, Yoda i Luke Skywalker, čitava galerija popularnih likova svemirskog prostranstva pristigla je u malen kutak Gutenbergove galaksije. I Sara je velika obožavateljica Ratova zvijezda. Zapravo prvi dio sam pogledao što su me roditelji natjeli, rekli da je to ono opća kultura, to se mora gledat. I svidjelo mi se zapravo zbog Anakina. Prvo, meni je Anakin najdraži lik u cijelom Star Warsu, znači pogotovo drugi dio, kada se nekak može već vidjeti neka njegova zloća, znači što mi je jednak predobro kod njega. Ne znam, ta neka napetost, to mi je prezagon. Osmislila je Sara i kostim omiljene filmske junakinje Reja, pomogla je mališanima na današnjoj radionici crtanja. Likovne radionice, predavanja i izložbe, sve to donosi ova jedinstvena manifestacija. Na dnevnoj bazi biti čak po 3 radionice plus konstantno projekcije različitih filmića, različitih Star Wars proizvoda, jer mi ovdje iza imamo jednu videosalu gdje držimo i predavanja. Tako da praktički od jutra, od kad se otvori knjižnica, pa do navečer, svako ko želi doći i vidjeti kako izgleda Star Wars 1 i što nudimo, imat će cijeli dan nešto za raditi ovdje. Svatko tko dođe do Taborski učit će u svijet napućen tisućama likova i milijunima planeta. Ratovi zvijezda u svojoj su srži univerzalna priča o borbi dobra i zla. Tajna dugovječnosti serijala dodaje leži u jedinstvenom spoju klasičnog mita i revolucionarne vizualnosti filmske priče. Program u knjižnici, napominju organizatori, traje do subote od jutra do mraka. Efektnu završnicu upriličit će dolazak članova udruge Star Wars Hrvatska. Prošetat će Osijekom i posjetiti osječki KBC, dakako u kostimima.